Poštovani predstavnici hrvatske obrambene industrije, hvala vam za vaš trud i zalaganje u procesu opremanja hrvatske vojske vašim proizvodima koji svojom kvalitetom omogućuju uspješnu provedbu naših zadaća. Gospodine ministre, hvala i vama za sve napore što činite za hrvatsku vojsku. Čestitam vam, gospodo, na svim dosadašnjim uspjesima, iznimnom zalaganju i predanosti u opremanju hrvatske vojske. Danas je pred hrvatskom vojskom proces prilagodbe novim sigurnosnim izazovima koji zahtijevaju razvoj dodatnih sposobnosti. Od vas se očekuju novi funkcionalni proizvodi i inovativna promišljanja, prijedlozi novih rješenja zajedno s nama, koji će omogućiti kvalitetno opremanje i modernizaciju hrvatske vojske sredstvima potrebnim za postizanje sposobnosti nužnih za suočavanje s novim sigurnosnim izazovima i djelotvornu obranu Republike Hrvatske. Naši vojnici danas moraju biti sposobni djelovati u različitim dijelovima svijeta. To je doista izazovna zadaća. Naša i vaša zadaća je omogućiti im najbolju moguću opremu kako bi bili sposobni uspješno obavljati svoje zadaće u različitim sigurnosnim, klimatskim i svakim drugim uvjetima. Pred nama je odgovornost osiguranja potrebnih sredstava i umješno korištenje opreme, a pred vama razvoj i proizvodnja svega onoga što hrvatska vojska treba za provedbu svojih zadaća. Izazov je velik na obje strane, ali uspjeh je moguć i provediv, što dokazuje i dosadašnja praksa. Ja sam jako ponosan što naša hrvatska vojska iz godine u godinu uspješno provodi svoje zadaće u operacijama, misijama, obuci i vježbama. Posebno ističem da je hrvatska vojska u stalnoj spremnosti za pomoć civilnim institucijama i našim partnerima i kad god je zatrebalo, uspješno je pružena odgovarajuća potpora na mjestima gdje je to bilo potrebno u širokom spektru naših sposobnosti. Dio zasluga za našu uspješnost i razvijene sposobnosti svakako pripada i kvalitetnoj opremi. Opremi koja se proizvodi u Republici Hrvatskoj u neposrednoj suradnji s razvojnim timovima proizvođača s kojima danas ponovno potpisujemo ugovore o nabavi, vjerujem na obostrano zadovoljstvo i korist. Vjerujte da s radošću nosimo Hrvatsko kako u našoj zemlji, tako i u misijama i operacijama diljem svijeta. To je posebno važno za vas i za nas. Jer zadovoljan hrvatski vojnik opremljen vašim proizvodima najbolji je promotor i preporuka kvalitete tih proizvoda. Osim toga, mi ćemo vam uvijek dati povratnu informaciju o kvaliteti i funkcionalnosti novih proizvoda i pružiti vam priliku kako biste ih poboljšali. Suradnja s domaćom obrambenom industrijom nam je vrlo važna. Ona doprinosi izgradnji sposobnostima suvremene hrvatske vojske. Ja vjerujem u sposobnosti hrvatskih proizvođača, a znam i da je obostrano povjerenje ključno za uspješnu suradnju. Uvjeren sam kako će se dosadašnja odlična suradnja nastaviti